U N1 studio uživo pozdravljam Jadranku Dimić, predsjednicu sindikata zaposlenika u djelatnosti socijalne skrbi. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli gospođo Dimić. Krenimo od Zadra pa ćemo onda doći i na ono što kaže ministrica. Zašto su zaposlenici centra pa i članovi vašeg sindikata, tamo je jučer govorio vaš i zamjenik, izašli na neku vrstu prosvjeda i jučer i danas? Pa zapravo su htjeli upozoriti i iskazati svoj revolt na način kako se rješavaju problemi u sustavu. Dakle, smjena ravnateljica ne može riješiti problem disfunkcionalnosti sustava i ne možemo probleme koji postoje već cijeli niz godina. Dakle, ovaj sustav je sigurno više od 10 godina zapušten, prepušten samom sebi. Ne možemo taj problem rješavati jednom administrativnom mjerom, smjenom ravnateljica za koje smatram u ovom trenutku da nije niti neophodna obzirom da je istoj ravnateljici mandat istekao. Znači, oni ne misle nužno da je ona super ravnateljica pa je ne bi trebalo smijeniti, nego je to samo metafora za... Pa gledajte, gospođa ravnateljica je došla na to radno mjesto nakon 3 smijenjena ravnatelja. Pa onda možemo postaviti pitanje da li je problem u ravnateljima ili je problem u organizaciji rada centra. Taj centar, kao što svi znamo, ima jedan odjel obiteljsko-pravne zaštite koji pokriva ogromno teritorijalno područje Paga, Obrovca, ne Udbine nego Gračaca. To je izuzetno velika nadležnost. U tom odjelu radi 15 zaposlenika, dakle, koji obavlja i skrbi o više od 220 obitelji po svakom članu tog odjela. Dakle, ako uzmemo u usporedbu neke standarde zemalja Europske unije, na jednog socijalnog radnika pripada u prosjeku od 25 do 50 obitelji. Prema našim minimalnim normativima, za koje ministrica kaže da po tim minimalnim uvjetima nedostaje 7 radnika, dakle ni minimalni uvjeti nisu ispunjeni, na jednog socijalnog radnika bi trebalo biti negdje oko 100 obitelji. Nažalost, u praksi vam je to, evo, u Centru za socijalnu skrb, 220 obitelji, dakle, pripada na jednog socijalnog radnika. Dakle, ne možemo u tim uvjetima govoriti da možemo pružiti kvalitetnu stručnu pomoć tim obiteljima i svu podršku, s time da naglašavam da u ovakvim okolnostima rada, em teritorijalne rascjepkanosti, em neekipiranosti kadra, bilo kakvi propusti u radu, ne samo da su mogući, nego ih je realno za očekivati. Dobro, iz ministarstva odgovaraju s brojkama, kao što ste i sami rekli, da je ovaj centar još i super popunjen, 82%. Kažu da postoji socijalna radnica samo za Paga, stručni tim dolazi iz Zadra. Govorim tu u kontekstu da znamo da u mnogim djelatnostima stanje nije sjajno i po onim normativima, što bismo rekli. Fali na medicinskih sestara, jasne, liječnika, jasne, doktora, nama tu možda danas fali jedna kamera, trebali bi više. Da, gledajte ovako. Mi upozoravamo ministricu već dugo vrijeme. Dakle, ona nije od jučer, ona je kolegica koja je došla iz sustava, ona jako dobro zna kakvo je stanje u sustavu. Ako je 2014. godine u sustavu bilo 8800 zaposlenih, 2018. nakon odluke o zabrani zapošljavanja je broj zaposlenika u sustavu se srozao za 2000, dakle 6900. Sad ministrica kaže da je zaposlila 200 ili 300 socijalnih radnika, to je kap u moru potreba. Dakle, mi moramo znati da ovaj sustav je opterećen cijeli dugi niz godina još od rata. Dakle, mi još uvijek radimo sa obiteljima koje su prošli rat, koji su prošli poslije ratne traume, izbjeglišta. To su razorene obitelji, to su obitelji u kojima puno devijantnih ponašanja, nasilja i tako dalje. Dakle, ako uzmemo u obzir i da se svaki treći brak u Republici Hrvatskoj raspada, dakle, mi imamo vrlo velike potrebe na terenu za pojačanim timovima i ne može se desiti da ovakvi dislocirane podružnice tipa Obrovac, Gračac, Pag nemaju tim obiteljsko-pravne zaštite. Ova socijalna radnica koja radi na Pagu, ona ne obavlja poslove obiteljsko-pravne zaštite.
Dakle, to obavljaju ljudi iz Zadra. A da ne kažem da su često u situaciji do pojedinih korisnika, kao što je to recimo kad se radi o naselju Srb, da oni do pojedinih korisnika ne mogu niti doći sa hrvatske strane. Dakle, moraju do tog korisnika ulaziti iz područja Republike Bosne i Hercegovine. A onda uzmimo i objektivne okolnosti. Dakle, jedna bura u Dalmaciji može onemogućiti bilo kakav nadzor. Dakle, ja se potpuno slažem sa ministricom da bi u pojedinim obiteljima trebalo svakodnevno provoditi nadzor. Međutim, ja ne znam da li ministrica upoznata. Mjera intenzivne pomoći i stručnog nadzora u obitelji se provodi van redovnog radnog vremena socijalnog radnika. Dakle, provodi se 2 do 3 puta tjedno i najčešće vikendom. Dakle, taj dio treba riješiti. Tu trebaju biti stalni zaposlenici koji će moći u svoje redovno radno vrijeme pružati nadzor, odnosno svu stručnu i savjetodavnu pomoć obiteljima. Dobro, to su na neki način načelne stvari o sustavu koji očito ne valja. Ovdje imamo konkretan stravičan slučaj koji je šokirao cijelu zemlju, konkretnu djecu, konkretne neke podatke o praćenju te obitelji. Ako nije smjena ravnateljice, ako kaže ministrica nije moja odgovornost, tko je najmanju ruku suodgovoran za ovako nešto? Pa gledajte, mislim da je Centar za socijalnu skrb odradio sve što je bilo u njihovim mogućnostima. Ovakav jedan čin, ja ću reći pristojno psihički rastrojenog oca, svi stručnjaci su složili da je nepredvidiv. Dakle, znači, slažete se s ocjenom ravnateljice da, kako je ona rekla u svom otvorenom pismu, ovako bezumlje se nije moglo predvidjeti? Ne. Sigurno se nije moglo. Dakle, nitko od nas, niti u sustavu socijalne skrbi, niti u sustavu zdravstva, prosvjete, nema kristalnu kuglu da može predvidjeti jedan takav monstruozni čin. Onda biste se vjerojatno složili s njezinom ocjenom da se radi o licemjerstvu kad se sad radi u post festum o reakcijama na ovaj slučaj. Pa gledajte, reakcije mogu biti svakakve. Mi smo naučili da poslije ovakvih tragičnih događaja se podiže medijska hajka, da se traži pojedinac koji će biti odgovoran za sve. Dakle, to je jedna metoda linča koja nažalost strašno pogađa zaposlenike u sustavu socijalne skrbi. Evo, i svakodnevno dobivam informacije da su korisnici koji ulaze u Centar za socijalnu skrb izuzetno verbalno agresivni, da vrijeđaju zaposlenike zbog toga jer je evo dozvoljeno da svatko može komentirati i donositi odluku o radu socijalnih radnika. Nažalost, oni imaju i tu jednu profesionalnu tajnu kada ne mogu iznositi podatke o slučaju i moraju zaštititi svakog korisnika. U takvim situacijama naravno da javnost sebi uzima za pravo da traži krivca, pa ako oduzmemo dijete onda imamo prosvjed na rivi, a ako nismo oduzeli dijete opet možemo očekivati prosvjed. Dakle, to je problem profesionalne tajne svih socijalnih radnika koji si ne mogu dozvoliti da zapravo daju sud o tome i da upoznaju javnost sa konkretnim situacijama i konkretnim poduzetim mjerama. Dobro, to je javna služba koja nužno jest izložena javnom propitivanju. Puno i često puta se razgovara o tome. Očito neki problem je onda u sustavu, ako kažete da nije u pojedincu. Nije samo problem u sustavu socijalne skrbi. Problem je i sustav zdravstva, problem je i u predškolskim ustanovama. Pa evo samo jedan primjer. Dakle, kada odgojiteljica u vrtiću primijeti da dijete ima govorne poteškoće, dakle, nakon toga se dijete upućuje, to je obično oko između 3. i 4. godine, upućuje se u polikliniku Suvag gdje se na dijagnostiku čeka godinu dana. Onda se mora pričekati naravno nalaz da bi se tim dijagnostičkim postupkom uopće odredio tretman kod logopeda. Dakle, dijete je godinu i pol dana na čekanju. Naravno da to dijete kad dolazi onda u prvi razred osnovne škole, polazi program, dakle onaj prilagođeni program koji se dakle, prema individualnim potrebama djeteta formira. Međutim, taj dio, dakle, kad govorimo o zaštiti djece, mi moramo govoriti o svim institucijama, ne samo o socijalnoj skrbi. Mi imamo problem. I socijalna skrb kad upućuje dijete u zdravstvenu ustanovu, problem je čekanja.
Dakle, dobro, čeka se i na pravosuđe i na njihove presude, ali u ovom konkretnom slučaju potvrđeno je sa Zadarskog suda da je nakon zahtjeva iz 2013. sud potvrdio odluku o oduzimanju djece tada koja su bila, ovo najmlađe nije još bilo rođeno, koliko sam shvatio. Međutim, je takav zahtjev centar 2014. povukao. Da, centar socijalne skrbi je dakle, odredio u zakonskom trajanju mjere nadzora nad obiteljskoj skrbi i situacija se prema dakle, ocjeni stručnog tima popravila. Dakle, počelo se normalno funkcionirati, mama je preuzela brigu o djetetu. Mi sad možemo govoriti da li su djeca u ovom trenutku zanemarena. Dakle, obitelj je dobila svu stručnu pomoć i savjetodavnu. I povukla je tu mjeru jer je smatrala da je obitelj sanirana. Znači, dakle, nije bilo nikakvih... Na kraju nije odgovornost nekoga osobno, mislim, od najniže razine, da tako kažem. Pa ne bih rekla, gledajte, o takvim situacijama ne odlučuje jedna osoba. Odlučuje jedan stručni tim u sastavu i pravnika, i psihologa, i socijalnog radnika, i defektologa. Jel? Dakle, to nije odluka jedne osobe, nego je to odluka stručnjaka. Dakle, oni procjenjuju situaciju, prate situaciju i temeljem toga onda se donosi dakle, rješenje o prestanku nadzora, odnosno da su sanirana situacija u obitelji i da je obitelj dakle, spremna odgovorno preuzeti skrb o djeci. Samo jedan podatak. Dakle, mi govorimo sad o ovoj obitelji. Mi moramo znati da u Hrvatskoj ima na tisuće takvih obitelji. Mi čak nismo ni u mogućnosti oduzeti svu tu djecu. Jer ih nemamo kudi smjestiti. A smatramo da je krajnja mjera oduzimanja djeteta od roditelja. Mi nemamo dovoljno obitelji udomitelja. Evo, baš sam upoznata sa činjenicom da je Centar Zadar u više navrata organizirao i tribine i pozive i edukacije za udomitelje. Oni tamo imaju svega nekoliko udomiteljskih obitelji koji zapravo skrbe za starije i nemoćne i nešto obitelji koje skrbe sa djecom u poremećaj. Oni tamo čak nemaju niti mogućnost smjestiti negdje u udomiteljsku obitelj. Smještaj u dom govorimo da nije dobar, a van institucionalna skrb je izuzetno loše organizirana i ima izuzetno malo. Kažete, sve je stvar stručnog nadzora, odnosno odluke više ljudi. Tako je bilo i sad nakon cijele situacije. Na temelju svog nalaza inspekcije ministarstva, ministrica je zatražila odmah po ovom događaju smjenu ravnateljice, a usporedo se radio i nalaz Komore socijalnih radnika stručne i ta dva nalaza se razlikuju, jel? Pa zapravo se radi o jednoj ishitrenoj izjavi ministrice koja je odmah u startu aludirala na teške propuste u radu i u tom smislu uputila dvije inspekcije. Upravni nadzor je onaj koji se bavi aktima ustanove, dakle to je nešto što je isključiva dokumentacija. Stručni nadzor je provodi Komora socijalnih radnika i oni zapravo procjenjuju da li je sve što se tiče te obitelji učinjeno po pravilima struke. Predsjednica povjerenstva Komore već sad u ovom trenutku izjavljuje da su primijećene samo manje greške u radu. Iako je već javnost u samom startu bila izvješćena da će se utvrditi teški propusti u radu. Dakle, takve situacije sa ovom sustavu ne smije dešavati. Ja ne branim svoje zaposlenike niti svoje članove i nemam ih ni zašto braniti jer to su izuzetno vrijedni, humani, požrtvovni ljudi. Jel? Ovakve situacije se ne smije dešavati, ne smije se stavljati u startu na stup srama. Dobro, ali može li se dogoditi da netko na koncu i bude proglašen odgovoran u nekom slučaju? Koliko su informacije poznate do sada, nikada nitko nije ni izgubio licencu socijalnog radnika nakon stručnog nadzora Komore, odnosno bio izbačen iz članstva. Pa znate što ću vam ja reći? Znate, pričamo uvijek tu. Komora je tek u posljednje vrijeme profunkcionirala. Ja ne znam koliko su oni nadzora obavili, osim za Centar za socijalnu skrb Pula. Mislim, da li su oduzeli nekom licencu, ja nemam informacije, isto mislim da nisu. Izrečene su mjere ukora, to su tako jedne mjere upozorenja. Međutim, nedopustivo je da ta komora naša dakle, funkcionira na način da ministarstvo upućuje na teren. Dakle, niste čuli da neko upućuje komoru psihologa, da neko upućuje komoru defektologa.
Dakle, meni se čini da je tu nekakav i sukob interesa ili zajednički interes. Zašto je to tako? Je to tako zakonom uređeno? Zakonom je uređeno da komoru, dakle, osniva ministarstvo. Naše resorno ministarstvo i čini mi se da je udruga socijalnih radnika, ali nisam sigurna. Dobro. Mislim da bi komora trebala biti neovisno tijelo, jel? Je to prilika sad da to promijenite, kao i ove druge stvari o kojima ste pričali? Kad se dogodi ovako nešto, onda puno i široko se razglaba o svemu i najavljuju se promjene. Vjerujete li vi da ćete to ovaj put dogoditi, neovisno sada o utvrđivanju odgovornosti i ovom procesu koji se odvija, evo i sad dok pričamo u Zadru na upravnom vijeću? Pa ne da očekujem. Mislimo da je krajnje vrijeme da se nešto promijeni, dakle da se riješi podkapacitiranost kadra. Dakle, treba ekipirati timove sa stručnjacima svih profila u odnosu na teritorijalnu rasprostranjenost. Trebamo krenuti sa tom reformom koju slušamo 10 godina. Trebali smo krenuti jučer. I trebamo, dakle, urediti normative. Mi smo jučer poslali ministrici hitno, molimo žurno, izmjenu pravilnika o normativima u centrima za socijalnu skrb. Dakle, te normative trebamo urediti na način da bude optimalan broj korisnika na broj socijalnih radnika. I da se naravno pokušamo približiti standardima zemalja Europske unije. Dobro, rekli ste da tu postaje problem te zabrane zapošljavanja. Hoće li sad da neko kaže ok, imamo novca i želimo to promijeniti, imati tko raditi, jer znamo da nedostaje radne snage općenito u mnogim djelatnostima. Pa svakako će olakšati rad centrima. Mislim, suluda je situacija da na jednog socijalnog radnika pripada 220 obitelji na takvom jednom području. A znači, postoje ljudi koji bi radili da im se pruži prilika? Pa vjerojatno da postoje. Ja ne kažem da mi na našem Zavodu za zapošljavanje imamo sve kadrove koji su potrebni sustavu socijalne skrbi, ali to, u taj dio treba isto uložiti. Dakle, treba educirati, treba što više podizati kvote prilikom upisa na fakultet i problem će se riješiti. To je dugo zanemarivan problem. Mi imamo sad situaciju da nam mladi ljudi koji ulaze u centar za socijalnu skrb vrlo brzo izlaze iz njega. Dakle, odlaze na neka radna mjesta u kojem neće biti ovoliko odgovornosti, ovoliko opterećenja. Naš sustav je preopterećen pretjeranim administriranjem. Radimo u neadekvatnim uvjetima na 15 kvadrata, 2-3 socijalne radnice. Dakle, kad ulazi obitelj unutra, to je jedan povjerljiv, diskretan razgovor, ove dvije moraju izići van iz kancelarije. Radimo sa nedovoljnim sredstvima za rad. Na jedan centar socijalne skrbi Zadar imamo 2 automobila, sad 2 službena automobila obići takvo područje. Dakle, svi zajedno moramo vidjeti što je potrebno u našem sustavu socijalne skrbi. Moramo vidjeti kakve su potrebe na terenu. I u skladu sa tim potrebama trebamo urediti normative i urediti sustav da se može pravodobno svakom korisniku u potrebi pružati odgovarajuća stručna pomoć i skrb. Čini mi se da to neki dugotrajni proces koji će zahtijevati neko vrijeme. A recite nam za kraj, može li se recimo ova ideja o povratku obiteljskih centara koji su ukinuti, a to je, kažu, pogreška, dogoditi brzo i u kojem roku? Recimo, neka stvar koja je konkretna, evo sad kažemo, ono, to je bila greška, pomoći će, ne znam, od 1.6. to ponovno radi. A gledajte, to je nevjerovatno. Sa svakom promjenom vlasti nešto se uvodi, pa sa drugom vlasti se nešto ukida. Svakako da su potrebni ti centri, ali ne na način koji su do sada radili. Dakle, ali o tome da li će oni biti uvedeni, u kojem roku, to je zaista pitanje za naše ministarstvo. Dobro, ali koja je vaša procjena? Vi radite u sustavu, ljudi su članovi koji rade u vašem sustavu. Gledajte, procjena je da bi oni trebali postojati na način da se zaposle timovi koji će baš ovaj dio posla odrađivati. Dakle, ne samo savjetodavno, nego i pitanje nadzora. Taj dio treba urediti, dakle, da se ovo što kaže ministrica, da je nekim obiteljima potrebno svakodnevni nadzor. To bi trebalo biti isto tako ingerencija obiteljskih centara i svakako su potrebni. Dobro. Gospođo Dimić, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama.